Rekonstrukcija kontroverzne ceste na relaciji Korčula-Račišće puni medijske naslove već više od godinu dana. Početkom prošle godine otkriveno je kako je ugovor za dodjelu bespovratnih sredstava kojim je trebalo biti osigurano financiranje navedene ceste raskinut iza leđa županijskih vijećnika još 2021. dok su 5 mjeseci nakon, tijekom jedne od sjednica na izglasavanje, navodno dani stari, nevažeći dokumenti. Otkrili su to još tada Srđevci, a vladajući su odgovorno isticali isto. Sve je napravljeno po zakonu, a novi ugovor o financiranju samo što nije potpisan. Iz županovog ureda na sve su se odmah nakon otkrića navodne afere vrlo kratko pismeno očitovali, no pred kamere su u njegovu obranu stali HDZ-ovi Nikša Sentić i Teo Andrić. Odbacujemo bilo koje insinuacije da HDZ ima bilo koju aferu. Afera nije bilo. Pozivala se oporba tada na krivotvorenje, obmanu i prijevaru županijske vlasti, a s obzirom da ugovor nije bio potpisan tada, a nije ni skoro 2 godine nakon, pitali smo župana Nikolu Dobroslavića gdje je zapelo. Imali nade za taj projekt ili su Srđevci od samog početka bili u pravu? Ima nade, odnosno takvo je obećanje od Ministarstva mora, prometa i infrastrukture da ćemo obnoviti ugovor o financiranju. Mi smo imali taj ugovor, bio je problem samo nemogućnosti izgradnje u roku koji je tad morao biti, dakle do kraja ovog financijskog razdoblja europskih fondova, i nakon novog natječaja dobit ćemo novi ugovor o financiranju, tako da cesta ide dalje. Kad će se točno taj natječaj raspisati još uvijek nije poznato, no župan i dalje vrlo optimističan. Očekujemo, tako reći, svaki dan da ministarstvo raspiše natječaj, mi ćemo se javiti, oni znaju da imaju te projekte kao neku obvezu iz prethodnog razdoblja i ne vjerujem da ćemo imati bilo kakvih problema tu. Ipak, u zraku i dalje visi činjenica da se iz pisma resornog ministarstva na koje se odgovorni pozivaju u svojim istupima, vrlo jasno da iščitati kako sredstava više nema, a nije poznato ni kad će ih biti. Nije donesena odluka o financiranju jer financijska sredstva koja su ostala na raspolaganju unutar financijske alokacije poziva nisu bila dovoljna za financiranje ovog projektnog prijedloga u ukupnom odobrenom iznosu bespovratnih sredstava. Donošenje odluke o financiranju i sklapanje novog ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava uslijedit će kada i ako potrebna financijska sredstva budu raspoloživa. Dakle, kada i ako potrebna financijska sredstva budu raspoloživa? Ne, naša informacija je da ministarstvo će raspisati, dakle da ima alokaciju za takve projekte, da će raspisati natječaj. Mi ne sumnjamo da ćemo uspjeti na tom natječaju jer ministarstvo konačno je već odobrilo taj projekt. Pa otkriva i kako bit problema zapravo leži u činjenici da su u samom početku znali da neće biti u stanju taj isti projekt privesti kraju, pa su vrlo jednostavno odlučili raskinuti ugovor do nekih boljih dana. Mi nismo mogli jamčiti da ćemo ga završiti do kraja ove godine, kao što je to za ona sredstva koja se koriste iz prethodnog financijskog razdoblja, i tu je bio problem. Međutim, dogovorili smo da ćemo se javiti na novi način. Komentar na ovu temu tražili smo od ravnatelja Županijske uprave za ceste Iva Kaštelana, no već neko vrijeme nedostupan, pa tako jedino što Korčulanima preostaje jest nadati se da će, ukoliko novi ugovor jednog dana doista i bude potpisan, županija biti spremna projekt privesti kraju u roku i ovaj put zadržati 171 milijun kuna za rekonstrukciju Korčulanske ceste.